Zovem se tako i tako, radim u Njemačkoj kao medicinski tehničar. Moje pitanje je sljedeće. Za vrijeme moga rada dana, radnog dana u bolnici obavljam faz namaz redovno. Ponekad se desi da dok, dok ja obavljam namaz neko od pacijenata zvoni na zvono za hitni slučaj Pitanje je da li je dozvoljeno prekinuti namaz ako čovjek radi kao tehničar i neko od pacijenata u toku namaza pricni pritus, zvono za hitni slučaj. Allah najbolje zna, vjernik bi trebao, ako može da znači se s nekim dogovori, kada počne klanjati da kaže ja pet minuta obavljam molitvu, obavljam namaz, ako neko zvoni možeš li ti za mene da to uradiš. Ako ima mogućnost, ako nema mogućnost, ako je on sam na određenom odjelu, ako je zaista zvono za hitni slučaj, islamski učinjaci su kazali, osnova je da vjernik kada klanja farz, ne treba ga prekidati. Ali ako postoji potreba, u ovom slučaju može se raditi o spasavanju ljudskog života, dozvoljno da čovjek prekini takav namaz, da se odazove, nakon toga ponovo da klanja. Ali kako se to ne bi možda dešavalo više puta, ako može i kako da nađe neku zamjenu. Znači ako ima više tenčara da kaže, evo možeš li ti samo malo dežurati pet minuta dok ja klanjam farze, ako bi neko zvonio da se ti odazoveš. Ako ima ta mogućnost, to je najbolji. Ako nema, ako zvoni zvono za hitne slučajeve, Allah najbolje zna, dozvoljeno je prekinuti namaz, nakon toga će čovjek ponovo klanjati namaz.